Pozdrav. Moje ime je Tomislav Štefančić, a u ovoj video lekciji ćemo kroz razne snimke simulacija analizirati povezanost promjene brzine, sile i mase tijela. Navedeni ishod koji želimo ostvariti nalazi se u sklopu odgojno-obrazovnog ishoda FIZ OŠ C86. Učenik analizira povezanost promjene brzine, sile i mase tijela i predviđen je za učenike 8. razreda osnovne škole. Autori video lekcije su dr. Vlado Halusek i profesor Tomislav Štefančić. Za početak, prije nego pogledamo video snimku, pokušajte sami odgovoriti na pitanje kako će se gibati sanduk ako ga guramo stalno istom silom. Svoj odgovor možete zapisati u bilježnicu. Pogledajmo sada video snimku i provjerimo svoj odgovor na postavljeno pitanje. Mala napomena prije nego pogledamo video snimku, u svim simulacijama gibanja trenje se zanemaruje. Ukoliko ste pažljivo gledali video snimku, mogli ste primijetiti da se sanduk giba jednoliko ubrzano kada ga guramo stalno istom silom. Odnosno, u ovom konkretnom slučaju mogli ste vidjeti da zbog guranja sanduka silom od 50 N, sanduk ima ubrzanje, odnosno akceleraciju, od 1 metra u sekundi na kvadrat, zbog čega mu se brzina mijenja. Odnosno, brzina mu se jednoliko povećava, te možemo reći da se sanduk giba jednoliko ubrzano ako ga guramo stalno istom silom. Prije nego pogledamo video snimku, pokušajte sami, kao i u prošlom zadatku, odgovoriti na pitanje kako će se gibati sanduk kad ga prestanemo gurati. Svoj odgovor možete zapisati u bilježnicu. Pogledajmo sada video snimku i provjerimo svoj odgovor na postavljeno pitanje. Ukoliko pažljivo gledate video snimku, možete primijetiti da se sanduk giba jednoliko ubrzano kada ga guramo stalno istom silom. Odnosno, u ovom konkretnom slučaju možete vidjeti da zbog guranja sanduka istom silom od 50 N, sanduk ima ubrzanje, odnosno akceleraciju, od 1 metra u sekundi na kvadrat, zbog čega mu se brzina mijenja, odnosno brzina mu se jednoliko povećava. Također možete primijetiti da se sanduk, kada ga prestanemo gurati, nastavlja gibati, iako više nema akceleraciju, odnosno ubrzanje, jer ga više ne guramo. Nakon što sanduk prestanemo gurati, on se nastavlja gibati jednakom brzinom koju je imao u trenutku kada smo ga prestali gurati. Odnosno, kada sanduk prestanemo gurati, on se nastavlja gibati jednoliko. Kroz sljedećih nekoliko snimaka simulacija istražit ćemo kako ubrzanje tijela ovisi o sili. Pogledajmo simulaciju gibanja i upišimo tražene podatke. Upišimo kolika je sila koju primjenjujemo u videosnimci simulacije, kolika je masa tijela, te koliko je ubrzanje, odnosno akceleracija tijela. Ukoliko pažljivo gledate simulaciju, možete vidjeti da je sila kojom guramo tijelo 50 N. Također možete vidjeti da je masa tijela 50 kg. I ubrzanje kojim tijelo ubrzava je 1 metar u sekundi na kvadrat. Pogledajmo ponovno simulaciju gibanja i upišimo tražene podatke. Znači, trebamo upisati kolika je sila koju vidimo u simulaciji kojom guramo tijelo, kolika je masa tijela, te kolika je akceleracija, odnosno ubrzanje u ovoj simulaciji. Ukoliko pažljivo gledamo simulaciju, možemo vidjeti
da u ovoj simulaciji tijelo guramo silom od 100 N, masa tijela je i dalje ista kao i u prethodnom slučaju, iznosi 50 kg, akceleracija, odnosno ubrzanje tijela je 2 metra u sekundi na kvadrat. Kao i u prethodna dva slučaja, pogledajmo ponovno simulaciju gibanja i upišimo tražene podatke. Upišimo kolika je sila, kolika je sada masa tijela, te kolika je akceleracija, odnosno ubrzanje tijela, koje vidimo u simulaciji. Ono što možemo vidjeti da sada tijelo guramo silom od 150 N, da je njegova masa i dalje 50 kg, te da zbog sile kojom guramo tijelo imamo akceleraciju tijela od 3 metra u sekundi na kvadrat. Znači tijelo ubrzava akceleracijom od 3 metra u sekundi na kvadrat. Pogledajmo još jednom simulaciju gibanja. Kao i u prethodnom slučaju, upišimo tražene podatke. Znači ono što trebamo je upisati kolika je sila kojom guramo sanduk, kolika je masa sanduka, te kolikom akceleracijom, odnosno ubrzanjem, sanduk ubrzava. Ukoliko pažljivo gledamo video snimku, možemo uočiti da sila koju primjenjujemo iznosi 200 N. Masa sanduka je i dalje 50 kg, a akceleracija, odnosno ubrzanje, nastalo zbog primjene navedene sile je 4 metra u sekundi na kvadrat. Usporedimo sada rezultate koje smo zabilježili gledajući simulacije prikazane u tablici. Prilikom guranja sanduka mase 50 kg silom od 50 N, sanduk je ubrzavao akceleracijom od 1 metra u sekundi na kvadrat. Kada smo isti sanduk gurali dva puta većom silom, odnosno silom od 100 N, ubrzanje se također dva puta povećalo. Sanduk je ubrzavao akceleracijom od 2 metra u sekundi na kvadrat. Koliko silu kojom guramo sanduk povećamo 3 puta u odnosu na silu u prvoj simulaciji, sila je sada 150 N, vidimo da se i ubrzanje, odnosno akceleracija, povećala 3 puta. Sanduk je u ovoj simulaciji ubrzavao akceleracijom zbog djelovanja navedene sile od 3 metra u sekundi na kvadrat. Kao i u prethodna dva slučaja, u posljednjoj simulaciji kada sanduk guramo 4 puta većom silom u odnosu na prvu simulaciju, odnosno silom od 200 N, i u ovoj simulaciji mogli smo vidjeti da se sanduk ubrzavao 4 puta većom akceleracijom, odnosno akceleracijom od 4 metra u sekundi na kvadrat. Na temelju ove usporedbe možemo zaključiti da se povećanjem sile proporcionalno povećava i ubrzanje tijela. U ovom dijelu video lekcije kroz snimke simulacija istražit ćemo kako ubrzanje tijela ovisi o masi. Kao i u prethodnom dijelu video lekcije u kojem smo istraživali kako ubrzanje tijela ovisi o sili, pogledajmo simulaciju gibanja i upišimo tražene podatke. Upišimo kolika je sila kojom guramo tijelo, kolika je njegova masa i kolika je akceleracija, odnosno ubrzanje tijela. Ukoliko pažljivo gledamo video snimku, možemo uočiti da sila kojom guramo sanduk iznosi 100 N. Masa tijela je 50 kg, a akceleracija, odnosno ubrzanje tijela, je 2 metra u sekundi na kvadrat. Pogledajmo simulaciju gibanja u prilogu i upišimo tražene podatke. Kolika je sila kojom guramo tijelo, kolika je masa tijela, te kolika je akceleracija tijela. Ukoliko pažljivo gledamo video snimku, možemo uočiti da je sila kojom guramo tijelo 100 N. Masa tijela je sada 100 kg, a akceleracija kojom tijelo ubrzava 1 metar u sekundi na kvadrat. Pogledajmo ponovno simulaciju gibanja u prilogu i upišimo tražene podatke. Upišimo silu kojom guramo tijelo, upišimo masu tijela, te
akceleraciju, odnosno ubrzanje tijela. Ukoliko pažljivo gledamo video snimku, možemo uočiti da je sila kojom guramo tijelo 100 N. Masa tijela je sada 150 kg, a akceleracija je 0,67 metara u sekundi na kvadrat. Pogledajmo još jednom simulaciju gibanja i ponovno upišimo tražene podatke. Pišimo kolikom silom guramo tijelo, kolika je masa tijela u simulaciji, te koliko je ubrzanje, odnosno akceleracija tijela. Sila kojom guramo tijelo je 100 N. Masa tijela je sada 200 kg, akceleracija, odnosno ubrzanje kojom tijelo ubrzava je 0,5 metara u sekundi na kvadrat. Kao i u prethodnom slučaju, usporedimo sada rezultate koje smo zabilježili gledajući simulacije prikazane u tablici. U prvoj simulaciji, prilikom guranja tijela mase 50 kg stalnom silom od 100 N, vidjeli smo da je tijelo ubrzavalo akceleracijom od 2 metra u sekundi na kvadrat. Kada smo istom silom 100 N gurali tijelo 2 puta veće mase u odnosu na prvu simulaciju, odnosno tijelo mase od 100 kg, ubrzanje tijela se 2 puta smanjilo. Tijelo je ubrzavalo akceleracijom od 1 metra u sekundi na kvadrat. Ukoliko istom silom od 100 N guramo tijelo 3 puta veće mase u odnosu na prvu simulaciju, odnosno guramo tijelo mase 150 kg, vidimo da se ubrzanje tijela smanjilo 3 puta, pa je tijelo u ovoj simulaciji ubrzavalo akceleracijom od 0,67 metara u sekundi na kvadrat. Kao i u prethodnim slučajevima, i u posljednjoj simulaciji kada istom silom od 100 N guramo tijelo 4 puta veće mase u odnosu na prvu simulaciju, odnosno guramo tijelo od 200 kg, i u ovoj simulaciji mogli smo vidjeti da se tijelo ubrzava 4 puta manjom akceleracijom, odnosno da je akceleracija tijela kojom ono ubrzava 0,5 metara u sekundi na kvadrat. Na temelju ove usporedbe možemo zaključiti da se s povećanjem mase proporcionalno smanjuje ubrzanje tijela. U ovom dijelu video lekcije kroz snimke simulacija istražit ćemo kako će se gibati tijelo ako mu istovremeno povećamo masu i silu koja ga pokreće. Pogledajmo simulaciju gibanja i upišimo tražene podatke. Upišimo kolikom silom guramo tijelo, kolika je masa tijela, te kolika je akceleracija, odnosno ubrzanje tijela. Ukoliko pažljivo gledamo video snimku, možemo uočiti da silom od 50 N guramo tijelo mase 50 kg. Pri čemu je akceleracija, odnosno ubrzanje, 1 metar u sekundi na kvadrat. Pogledajmo ponovno simulaciju gibanja u prilogu i upišimo tražene podatke. Upišimo kolikom silom guramo tijelo, kolika je masa tijela, te koliko je ubrzanje, odnosno akceleracija tijela. Ukoliko pažljivo gledamo video snimku, možemo uočiti da silom od 100 N guramo tijelo mase 100 kg, pri čemu je akceleracija tijela 1 metar u sekundi na kvadrat. Pogledajmo i ovu simulaciju gibanja u prilogu i upišimo tražene podatke. Upišimo kolikom silom guramo tijelo, kolika je masa tog tijela, te koliko je ubrzanje tijela. Ukoliko pažljivo gledamo video snimku, možemo uočiti da tijelo guramo silom od 150 N, tijelo je mase 150 kg,
Akceleracija kojom tijelo ubrzava je 1 metar u sekundi na kvadrat. Pogledajmo i ovu simulaciju gibanja u prilogu i upišimo tražene podatke. Upišimo kolika je sila kojom guramo tijelo, kolika je masa tijela, te kolikom akceleracijom tijelo ubrzava. Sila kojom guramo tijelo je 200 N. Masa tijela je 200 kg i tijelo ubrzava akceleracijom od 1 metra u sekundi na kvadrat. Kao i u prethodna dva slučaja, usporedimo sada rezultate koje smo zabilježili gledajući simulacije prikazane u tablici. U prvoj simulaciji prilikom guranja tijela mase 50 kg stalnom silom od 50 N vidjeli smo da tijelo ubrzava akceleracijom od 1 metra u sekundi na kvadrat. Kada smo silu povećali dva puta u odnosu na prvu simulaciju, odnosno kada je sila bila 100 N, i kada smo tom silom gurali tijelo dva puta veće mase, tijelo je imalo masu 100 kg, ubrzanje tijela je bilo isto, odnosno tijelo je ubrzavalo akceleracijom od 1 metra u sekundi na kvadrat. U trećoj simulaciji tijelo mase od 150 kg, odnosno 3 puta veće mase u odnosu na prvu simulaciju, smo gurali 3 puta većom silom u odnosu na silu u prvoj simulaciji. Sila u ovoj simulaciji bila je 150 N. Vidimo da je ubrzanje tijela i dalje isto, odnosno tijelo i u ovoj simulaciji ubrzava akceleracijom od 1 metra u sekundi na kvadrat. Kao i u prethodnim slučajevima i u posljednjoj simulaciji kada 4 puta većom silom, odnosno silom od 200 N, guramo tijelo 4 puta veće mase u odnosu na prvu simulaciju, masa je sada 200 kg, možemo uočiti da se sanduk ubrzava istom akceleracijom, odnosno akceleracija 1 metar u sekundi na kvadrat. Na temelju ove usporedbe možemo zaključiti da se s proporcionalnim povećanjem sile i mase tijela ubrzanje ne mijenja. I za kraj postavimo si pitanje, vrijede li naši zaključci u svakodnevnom životu? Ako se želimo biciklom gibati jednolikom brzinom, potrebno je stalno primjenjivati silu mišića. Zašto se bicikl ne giba ubrzano ako stalno primjenjujemo silu? Napomenuli smo na početku ove video lekcije da smo u svim simulacijama koje smo vidjeli zanemarili trenje, zbog čega se tijelo nakon prestanka djelovanja silom nastavljalo gibati jednoliko. Da smo u simulacijama uključili i trenje, tijelo bi se zbog njega usporavalo i ukoliko bi željeli da se giba jednoliko, morali bi primijeniti određenu silu, odnosno gurati tijelo. A pošto u svakodnevnom životu ne možemo zanemariti trenje prilikom gibanja, upravo zbog trenja se bicikl ne giba ubrzano ako stalno primjenjujemo silu. Toliko od mene za sada. Do sljedeći put, lijepi pozdrav!